Optuženi pripadnici organizirane kriminalne skupine dolazi iz oba BiH entiteta, a istraga u ovom predmetu vođena je duži vremenski period zajedno sa policijskim djelatnicima SIPE MUP-a Republike Srpske, a poseban doprinos u provođenju istrage i prikupljanju dokaza dali su policijski djelatnici MUP-a kantona Sarajevo i granične policije BiH. Tijekom istrage prikupljeni su dokazi da su optuženi djelovali po točno utvrđenim i podijeljenim ulogama i zadacima, te da su duži vremenski period, uglavnom u noćnim satima, koristeći specijalistički alat i pribor, naoružani i maskirani, koristeći radio stanice podešene na policijske frekvencije kako bi pratili kretanja policije, vršili krađe putničkih motornih vozila veće vrijednosti, najčešće na području kantona Sarajevo, istočnog Sarajeva, Tuzlanskog kantona i zapadne Hercegovine, te prema prikupljenim dokazima počinili krađu najmanje oko 200 vozila, čija tržišna vrijednost dostiže iznos od više milijuna konvertibilnih maraka. Nakon krađe vršeno je skrivanje vozila na pripremljenim skrivenim lokacijama na području Sarajeva, Lukavice, Pala, Sokoca i drugih mjesta, nakon čega su kontaktirani vlasnici vozila od kojih bi bio iznuđivan otkup, a ako isti ne bi bio realiziran, dalje je vršeno krivotvorenje identifikacionih oznaka, te krijumčarenje i dalja prodaja vozila u BiH ili zemljama regiona ili njihovo rastavljanje i prodaja u dijelovima. U optužnici je detaljno opisano izvršenje krađa automobila, pokušaja otkupa i ostale nezakonite radnje u više od 200 pojedinačnih slučajeva koji se stavljaju na teret optuženima. Navode optužbe tužiteljstvo će dokazivati pozivanjem 340 svjedoka i stručnih vještaka i prilaganjem više stotina dokaznih materijala.